I veliki pozdrav svima ljudi, Luksi ovdje, dobrodošli u novi video ljudi, kako sam danas, ja sam brutalno hvala na pitanju. Okej, what the fuck, opet sam to rekao što nisam trebao da kažem. Izvinjavam se, mutirat ću ono u editiranju, tako da ne čujete ono što sam rekao, to će vas vjerovatno nervirati. Uglavnom ljudi, šta ima kod vas, kod mene ne vidište, evo smor, bio malo napolje i sad ušao unutra i da snim neki klip. Uglavnom, ovaj klip će vam se svijeti veoma, zato što imam jedno iznenađenje za vas, iznenađenje sam rekao, jaoj. Uglavnom nešto ljudi, u ovom videu ću na kraju najaviti jedan giveaway, također u tom sljedećem videu će biti izlačenje tog giveawaya. Tako da uglavnom ljudi, uživajte sad u ovom videu, uglavnom što se dešalo, ovaj video će biti malo kraći, tako da se na tom izvinjam mnogo. Epic Games radnik mi se opet javio, posle dugog vremena, i napisao mi je dobar dan i ono kao what the fuck, zašto dobar dan sad odjednom, mislim ono, znam da se družim, ali rekao je kao ima neki odmor, vidite što mi je sam poslao onaj mail i to, uglavnom ništa, napisao mi je on dobar dan, ja njemu odgovaram sad dobar dan kao normalno, zato što šta će napiše mailom, mailu, ono kaže, video sam da ste dobili kao mail od nas, to se svi vratno sjećate onog prošlog videa ili pretprošlog, gdje sam dobio mail od Epica gdje su htjeli da me banuju, uglavnom to je bio fake mail i ja napišem da primijetio sam, mada mislim da je fake, znam ja 100% da je fake zato što sam vam već rekao zašto mislim da je fake u prošlom videu, tako da on meni kaže, upravo sam to došao da se izvinim i da kažem da je fake, znači i oni znaju da je fake i oni su pogledali moj video i svako bukvalno zna da je to fake, tako da ono, fake. Kažem ja znam, pretpostavio sam kao što ste većinu vas pretpostavili 200% i sad ovo što sledi je predobro, znači ništa ako možemo da se izvinimo za to, kao kako da mi se izvinimo za to. I ono šta bi sad mogu da uradim, ja se sjetim jao da ljudi meni treba još neki akaunti za giveaway i tako to, i ja ga pitam možda da uradimo neki giveaway sa vama, on kaže e da može ovako daćemo ti jedan account da ti daš na giveaway, ja kažem može, tako da ništa ljudi dogovorili smo se sa Epicom da ćemo da dobijemo jedan giveaway, tako da ćemo ljudi da imamo jedan account na giveaway, tako da je to jako super, tako da ništa ljudi, to je bilo to za ovaj video, ovaj kratak video, uskoro će biti giveaway, tako da uživajte, bye bye.